Dobar večer, poštovani gledatelji. Ja sam Ilija Jandrić, ovo je Pressing. Je li čovječanstvo na prekretnici? Kakva je budućnost čovjeka? Prijeti li zemlji katastrofa iz svemira? Zašto su djeca važnija od prirodnog bogatstva? To su samo neka od pitanja za mog večerašnjeg gosta, a to je jedan od najuspješnijih astronoma na svijetu, Korado Korlević, koji se Skype-om uključuje iz zvjezdarnice u Višnjanu. Dobrodošli u Pressing. Dobar dan, lijep pozdrav. Evo za početak, kako to objasnite nam da je ta mala zvjezdarnica na Višnjanu jedna među najuspješnijima u svijetu kad je riječ o otkrivanju novootkrivenih nebeskih tijela? Otkrivanje nebeskih tijela je posao i svaki posao ima pravila, protokole. Mi smo ti koji smo išli ih mijenjati, usavršavati. Tako da u tom poslu smo postali jako uspješni, između ostalog zato što smo promijenili način na koji se radi. A u zadnje vrijeme se niti ne bavimo otkrivanjem, naravno da se otkrije svako toliko i nešto. Trenutno smo fokusirani pomagati mreži koja na neki način brani zemlju od udara asteroida. Ono čime se bavimo je asistencija u otkrivanju tih tijela i određivanju njihove staze. I nakon nekoliko godina u tom poslu postali smo jako važni za cijelu mrežu, jer nalazimo se na točnoj udaljenosti od američkih zvjezdarnica koje rade survey, tako da mi možemo dati važan doprinos. Da, to ste rekli da smo na 12 sati razlike od Havaja i kad njima svane dan, ovdje počinje noć, pa da vam je i to prednost. No činjenica je da je Višnjan uspješniji i od zvjezdarnica Europske svemirske agencije. Kako to? Recimo da nije teško, da taj posao koji svemirska agencija radi sa Kanarskih otoka je na pola odlučeno. Evropa nije u tom području malih tijela, ako izuzmemo svemirske misije, nikad se fokusirali na taj posao. Amerikanci su na neki način preuzeli dominaciju, odradili su veliki posao, odgojena je i kod njih i kod nas jedna generacija, ali sve je završila kod njih. Tako da, kad idemo pogledati tko to u Americi radi, to su opet učenici koji su krenuli iz Hrvatske, sad su postali važni znanstvenici i to rade u Americi. Na neki način utjecaj naš nije samo i sa zvjezdarnice iz Višnjana, nego je daleko važnije edukacijski da smo odgojili generaciju koja je to preuzela u svijetu. Evo, sami ste rekli, sad se više fokusirate na prevenciju, na zaštitu zemlje, na tu mrežu koja će uočiti da postoji prijetnja od nekog asteroida. Ovih dana u medijima je objavljeno da bi ovaj asteroid Apophis, koji se spominje da će biti jako blizu zemljine orbite 2029. i 2036. da postoji nekakva mogućnost, opasnost da 2068. uistinu dođe do udara sa zemljom. Kakve su vaše spoznaje o tome? Što nam možete više reći o tom asteroidu? Onaj dio da smo godinama čekali da se nađe u situaciji da ga se može mjeriti i da ga se može izmjeriti radarima. I ono što su mjerenja u međuvremenu se desila, opasnost udara 29. i 36. je svedena na nulu, znači neće nas udari, proći će jako blizu, bit će vidljiv prostim okom. Proći će ispod satelita geostacionarnih, tako da jako će biti blizu i zemlja će ga skrenuti. E sad, koliko će ga zemlja skrenuti ili gravitacijsko polje zemlje, nismo sigurni i zato ostaje iza 36. 68. kao jedna moguća točka udara, i ovisi isto tako o nečemu što je jedna jako slaba sila koja djeluje pod utjecajem radijacije sunca, to je Jarkovski efekt. Moramo napraviti još mjerenja. Znači, za znati što će se desiti treba još mjerenja. Jako će važno biti prolaz 29. i ono što će se izmjeriti iza te 29. Ali Apophis je tu i pričamo o njemu zato što je poznat. Trenutno nam je najveći problem oni koji nisu poznati. Mi znamo da imamo 200-tinjak komada većih od kilometra statistički koji nisu još otkriveni. Znamo da imamo tisuće komada koje su veličine Apophisa i nisu još otkrivene. To je posao koji se sad radi. Recimo čak i noćas ili jučer je bio pun mjesec, survey na Havajima, ovaj vojni teleskop Pan Star je radio i našao je dva objekta koje bi trebalo hitno mjeriti. Mi večeras nećemo moći odraditi posao jer je loše vrijeme, ali imamo mrežu koja nije kompletna. Nažalost, kad bi sad rekli kako je situacija sa kompletnosti mreže za zaštitu planeta, onda bi našli da nije dobra situacija i da mreža nije kompletna, da još uvijek kaskamo. Kakve mjere prevencije se zapravo planiraju? Postoji li tu nekakav globalni plan ili zapravo sve prepušteno Americi i NASA-i? Zavisi kako ima država riješeno ono što je bila civilna zaštita američka. Amerikanci imaju zbog uragana, zbog tornada, zbog tih poplava koje znaju imati relativno dobro riješenu civilnu zaštitu. Oni jesu u stanju u 3 dana maknuti ljude iz ugroženog područja. Mi nemamo taj način prevencije na taj način i mi nemamo niti u nekom sustavu zaštite planiranom udara asteroida i šta bi trebalo napraviti u tom slučaju. Tako da u slučaju da se desi da znamo 3 dana unaprijed, znači postoji teleskop i atlas koji su dizajnirani da bi trebali otkriti impaktora 3 dana prije udara. Ako se to desi, mi nemamo sustav koji može reći ljudima koji su uz more, dolazi tsunami, odite u brda ili dolazi udar koji će uništiti područje veličine jednog grada, odite 30 km dalje, to područje će biti uništeno. Znači, fali nam taj sustav koji neke države koje imaju veće katastrofe razvijaju. Recimo, Japan ima takav sustav, ali to su države koje po geografskoj lokaciji imaju sve moguće prirodne katastrofe koje ih pogađaju. Koliki je problem zapravo ova osunčana strana neba? Rekli ste, najveći je problem kad ne znamo za neka nebeska tijela, ali s te strane ih je teško otkriti. Evo, imali smo onaj slučaj asteroida iznad Čeljabinska prije 7 godina. Dakle, zašto do sad neka od svjetskih sila nije možda poslala neki teleskop, kažu tamo negdje blizu Venere, pa da promatra tu osunčanu stranu neba? A sad, jedan od razloga je zato što svjetske sile više nisu svjetske sile na onaj način na koji smo ih mi percipirali prije 30 godina. Znači, koliko bi koštalo cijeli projekt Sentinel da se pošalje zbilja jedan teleskop u orbitu između Venere i Zemlje i da gleda prema van od Sunca i da mjesecima prije udara najavi, evo ide tijelo i udarit će sa danje strane i nećemo ga moći promatrati sa Zemlje, negdje oko $160 milijuna. Sad kad pogledamo koliko koštaju transferi nogometaša, to je pola jednog kluba većeg u svijetu, ono što oni potroše samo za nogometaše. Naša civilizacija je jedna jako čudna postala, gdje taj tehnološki, tehnički dio je nestao i da je ta prodaja snova, prodaja priča daleko, daleko važnija. Recimo da smo u jednoj dosta dekadentnoj fazi što se toga tiče. I naravno bio apsurd da završimo kao dinosauri zato što nismo izdvojili za sustav obrane dovoljno u obliku nekoliko transfera Barcelone. Evo, kad ste načeli tu temu, svakako sam htio o tome s vama govoriti. Vi ste ovo sadašnje razdoblje u kojem živimo nazvali slijepim crijevom civilizacije. Upravo ste sad spomenuli razlog, dakle, nogometaši su bolje plaćeni nego što se ulaže možda u obranu zemlje i svemira. Dakle, usporedili ste to čak sa zadnjim godinama Rimskog carstva. Možete li mi sad malo detaljnije pojasniti što podrazumijevate pod tim društvom snova? Nije moj naziv, društvo snova je izdavač jedne knjige koja inače se trebala zvati The Fifth Society. Kad idemo pogledati ekonomisti, to vrijeme u kojem se sad nalazimo, to je vrijeme doživljajne ekonomije. To znači da nije industrijska proizvodnja, poljoprivreda, ti koji proizvode više od 50% BDP-a, nego više od 50% BDP-a proizvode djelatnosti koje su vezane uz prodaju priča. Znači, turizam je definitivno jedna velika djelatnost u kojoj se vrti ogroman novac i nije vezana uz proizvodnju, nego je prodaja priča. Imamo sport je prodaja priča, video igre, glazba, film su prodaja priča, influenceri su prodaja priča. I sad kad složimo koliko BDP-a nosi sve te djelatnosti koje su prodaja doživlja, i onda vidimo da smo u jednom jako čudnom vremenu civilizacije gdje je to najvrijedniji dio. Nije proizvodnja kruha, nije proizvodnja vlakova, nego je proizvodnja dobrih priča. I da, tako idu i novci, tako idu plaće, tako ide socijalni i društveni utjecaj osoba koji su uključene u tome. Nije za se čuditi, nije za se buniti. Naprosto je tako. A zašto smo došli u tu situaciju, to je druga priča. A zašto smo došli u tu situaciju, evo da vas pitam? Za jedno od, naravno, odbrana da mi nemamo prirodnu zaštitu od dobre priče. Ako je vatra, bježimo. Ako je neka druga opasnost, to je mi reagiramo bijegom. Kada mi čujemo dobru priču, mi smo blokirani, moramo to čuti. I to je jedna naša potreba za tim doživljajima, i pogotovo ako su doživljaja da nisu opasni za nas. Znači, mi smo promatrači nečega što nas uzbuđuje, nije opasno. Uvijek je bilo prodaje priča, samo što nisu imali toliki ekonomski utjecaj. Naravno da se pričale u kameno doba uz vatru lovačke priče, da su te priče i bile i kazalište i u srednjem vijeku, ali sada smo došli do kulminacije toga. Ima nas puno na planeti. Na neki način trebalo je naći i zabavu za sve te stanovnika. Kad nas ima puno, počinje biti opasno. Onda veza sa Rimskim carstvom, ista je priča. Bilo je puno ljudi u Rimu, bili su bez posla, trebalo je izmisliti kako ih spriječiti nasilje, pričat nenasilje, nasilje nije pomoglo. Onda je bila ideja da svi koji su prijatelja cara dobiju kruha, svi dobiju igre i imati ćemo mir. I da, naprosto u Rimskom carstvu svaki je grad trebao dobiti stadion, u stadionu su trebale biti igre, trebalo je biti organizirana zabava za narod, svi prijatelji cara će dobiti kruha, i taj dio je kod nas toliko da čak smo u jezik to stavili. Svi prijatelja cara su uhljebi, svi gradovi trebaju imati stadion, sve škole trebaju sportsku dvoranu, tako da smo jako blizu toga došli. Zapravo govorite na neki način i podjeli društva u dvije skupine, je li, ovi koji konzumiraju samo zabavu i ovi koji na tome zarađuju. Malo je još i kompliciranije. Imaju oni koji hrane cijelu priču, tako da nije nestala tehnološka civilizacija, nije nestala ona poljoprivredna, samo što su izgubili jako na važnosti. Znači, kad bi mi sad doveli nekoga iz srednje vijeka, gdje je najveće bogatstvo bila zemlja, gdje se ginulo zbog zemlje, i dovedemo i provozimo ga kroz Slavoniju, on ne bi se mogao prestati čuditi koje smo mi budale i koliko tu zemlju ne iskorištavamo, jer je to hrana, jer je to nešto apsolutno vrijedno. Dovedemo nekoga iz Habsburške monarhije i provedemo ga kroz Zagreb i on vidi da smo svu industriju uništili. On bi rekao, koji ste budale, uništili ste svu industriju, tu je kruh. Sad, dovedemo nekoga iz sadašnjeg vremena i provezemo ga kroz neko hotelsko naselje, kao pun pogodak. Ovo je prava priča. Samo što ne može biti jedno bez drugoga, bez trećega. Treba naći, naravno, jednu mjeru u svemu, i ta mjera se u međuvremenu izgubila i zato imamo neke od tih problema. Ali ne možemo živjeti danas u svijetu bez znanosti, znanstvenika i tehnologije, jer apsolutno ovisimo o njima. Ima nas previše na planetu. Mi ne možemo se hraniti, to nazovemo prirodno, 7 milijardi ljudi. Uništit ćemo svaku prašumu do zadnjeg metra ako to pokušamo. Da, pa već sad zapravo upozoravaju da se to događa i da idućih možda 10 ili 20 godina ključno za opstanak prirode. Zašto vi isto tako ističete da iduće možda desetljeće ono presudno za čovječanstvo? Mi se nalazimo pred jednim nekoliko tehnoloških skokova u robotici i u medicini, koje su u molekularnoj biologiji, koje nas dovode u situaciju da mi po prvi put imamo moć bogova. I onaj dio problem je da mi nismo etički ni na drugi način sposobni da to budemo. Znači, mi smo još uvijek skoro pa pračovjek, samo što je stavio odijelo i što je ušišao kosu, obrijao se, ali mi smo i dalje isti onaj, možda mrvicu različiti od krapinskog pračovjeka, ali mi smo naprosto ispod kože još uvijek jako, jako primitivni. I sad nekome takome dati moć bogova je problem. Recimo, Nobelova nagrada od ove godine, dvije cure koje su dobile nagradu za otkriće editiranja genoma, kad bi to mogli uspoređivati, recimo, to je kao ona priča Promete koji je ukrao vatru bogovima. Znači, mi smo ukrali prirodi način da editiramo i da stvaramo život. I što onda očekujete zapravo? Sad ste upozorili što bi mogla biti opasnost, da nismo moralno i etički spremni na sva ta znanstvena postignuća. Kako to kontrolirati? Teško. Mi ni vatru ne uspijemo kontrolirati. Mi imamo, svi znamo da se ne smije zapaliti zavjesa u kuhinji, iako bi to lijepo izgledalo. I 99,9% nas to ne radi, ali se nađe netko kojeg smo nazvali piroman, koji uspije zapaliti, naprosto izgušta za vidjeti šta će se desiti. Kada se bude išlo masovno editirati i ljudski genom i prčkati sa genomom životinja i bakterija, onda može se desiti da nađemo nekoga koji nema nikakvih etičkih normi ili koji iz osvete ili iz nečega ide aktivirati neko od tih bioloških oružja koje on napravi, jer hakiranje danas na računalima je nešto što se podrazumijeva da je moguće, da je čak i lako i da puno njih to radi. Evo, recimo, za 20 godina biohacking će biti isto takva priča. Da, genetski inženjering, kloniranje ljudi, što o tome mislite? Imali smo slučaj onog kineskog znanstvenika koji je nešto pokušao pa mu je zabranjen rad. Taj dio što je pokušao, on to je napravio. Znači, one dvije blizanke jesu zbilja. Prvi pokušaj za vidjeti da li je moguće napraviti homo superiora. I odgovor je da. Znači, mi jesmo u stanju, ako imamo nekoga bez skrupula i roditelji koji će pristati, da idemo redizajnirati dijete koje je začeto i dodavati nešto gore. Ali mi imamo i situaciju gdje to možemo raditi djelomično. Evo, već sljedeća olimpijada budu uzimali uzorke mišića svjetskih prvaka ili olimpijskih prvaka za provjeriti da li su mišići njihovi ili su genetski modificirani. Mi smo već došli u to područje u nekim rubnim dijelovima ljudske djelatnosti da mi idemo prčkati oko toga i naravno da prava priča nije doping i varanje u sportu, nego naši sugrađani koji imaju neke rijetke genetske bolesti, da se taj njihov nedostatak popravi i da više nemaju taj genetski problem. I smo mi međuvremeno njihov genom u nekom dijelu popravili. Jel zbog svega ovoga kažete da je pred nama zapravo, da vas citiram, najluđe doba civilizacije? Apsolutno. Znači, mi kad idemo pogledati taj broj izazova i vjerojatnost da fulamo i da nestanemo, mi takvu situaciju van onog kratkog perioda nuklearnog ludila, kad nisi znao da li imamo budale s jedne i s druge strane koje mogu stisnuti crvene gumbove, nismo imali od kad smo pojeli zadnje neandertalce. Znači, tada na svijetu je postojalo nekoliko inteligentnih vrsta i mi možda čak i nismo bili najpametniji, ali mi smo ostali zadnji. I taj dio da nema više ni rektusa, ni desenjanaca, da nema florenjenca, da nema neandertalaca i da smo ostali samo mi, pokazuje da je opasno kad imaš više inteligencija na jednom planetu, a mi sad radimo ono što se zove umjetna inteligencija ili inteligencija strojeva i ne znamo šta će biti u trenutku kad strojevi razviju samosvijest. Taj trenutak je nešto što bi moglo biti jako opasno. Van ovog našeg izigravanja bogova u biologiji i taj drugi dio gdje se pojavlja netko koji je pametniji od nas bi mogao biti problema. O tome ćemo malo i detaljnije u nastavku. Idemo na kratak predah za reklame pa nastavljamo Pressing. Ostanite s nama. Gost Pressinga je astronom Korado Korlević iz Zvjezdarnice u Višnjanu. Evo, razgovarali smo o neizvjesnom, dakle, razdoblju koje očekuje čovečanstvo najprije zbog sve većih znanstvenih otkrića, ali, kako ste sami rekli, nespremnosti čovjeka možda da se nosi s tim i opasnosti da se čovjek igra Boga. No vratimo se trenutno u sadašnjost, a to je evo ova pandemija koronavirusa koja pa od početka ove godine blokira cijeli svijet. Koliko zapravo već sad ta pandemija izaziva nekakve promjene u našim svakodnevnim životima, to vidimo, ali promjene u cijeloj ljudskoj civilizaciji koje bi možda mogle ostati trajne? Kompliciranija je priča nego što se vidi. Znači, za početak, to nije ona pandemija koja se očekuje. Znači, mi statistički znamo koliko vremena treba da se pojavi neka pandemija prema broju stanovnika i virusa koji se nalaze u opticaju. I znalo se da će biti pandemija, znalo se da postoji vjerojatnost da bude korona, virus neki, i očekivalo se više mrtvih od toga. Ne znam da li me čujete, zato što ja čujem neki zvuk u pozadini koji dosta... Čujem vas. Dakle, što kažete, zašto kažete da je kompliciranija priča i da se očekivalo više mrtvih? A mi se nalazimo u jednom trenutku kada imamo van svih tih problema i nešto što je socijalni i kulturni kolaps. Znači, nije glatka situacija. I onda imamo situaciju da mi jesmo u društvu snova. A onda kad mediji, publiku koja je spremna na prodaju priča, idu strašiti brojevima, po prvi put na takav način, jer nikad nismo imali koliko umrlih od gripe, koliko umrli od žutice, koliko umrlih od malarije, i da se to svaki dan daje. I imamo dio sugrađana koji su se naprosto prestrašili. Znači, naravno da je virus opasan, kao i svi virusi, ovaj mrvicu opasniji od onoga što je prosjek, nije ni blizu onome što su ebola, što su SARS, što su Marsi i one grozote koje od virusa koji nas usreću nikad nisu uspjeli napraviti pandemiju. I imamo tu situaciju da naravno se nećemo vratiti brzo. Van ekonomske štete imamo potrošače koji su se prestrašili. Znači, u društvu prodaje snova ti si prestrašio one koji su ti glavni pokretač tog društva. Znači, godinama će trebati da se vrati, a imamo avionsku industriju i cijeli taj dio segment koji će jako loše proći. Imamo promjene koje će ostati trajno. Znači, nakon ovakvog strašenja, jedan poljubac neće biti ono što je bio poljubac. Znači, ono druženje što je nekad bilo neće biti takvo druženje. Mislite da bi ova fizička distanca mogla potrajati i kad se nađe cjepivo? Cjepivo nije nikad 100% sigurno. Nije u trenutku kad nas se bude cijepilo više od 60%, sad je sve riješeno. Pogotovo ako taj virus ima slab odgovor tijela i mali broj antitijela. Biće vjerojatno kao sa gripom. Treba će se cijepiti svake godine protiv ovog virusa. I to je jedna onako srednje loša prognoza. Naravno da će ostati. Nas ima puno na planetu i nije samo ta bolest. Tih bolesti će još doći. Držimo fige da se ne desi sintetska bolest. Jer napraviti, dizajnirati jednu od bolesti, to su radile vojske u zadnjih 60 godina. To će sad moći raditi amateri u trenutku kad dobiju alate koji su alati iz molekularne biologije i genetike, to će moći raditi. Tako da jako jedno neobično područje ili neobično vrijeme nam dolazi gdje strahova će biti dosta. I one koji se prestrašio dobro ove pandemije će zbilja razmišljati. Ima i dobrih stvari. Znači, sad smo naučili da kad netko ima gripu ili kad je bolestan, da ne treba ići na posao. Mi smo imali situaciju da je neko imao gripu, ipak je došao na posao i zarazio je pola kolektiva sa onim virusima koje je donio. Znači, u najboljem slučaju će ostati doma, u srednjem i lošem slučaju doći će, imati će masku, ako niš drugo da ne prenosi zarazu na kolege. Ima i dobrih stvari, naravno, u cijeloj priči. Ovo je jedna generalna proba kad nam bude došla zbilja neka pandemija koja će biti neopisivo opasnija od ove. Sve sad znamo što treba raditi. Spomenuli ste i malo prije biohakera, a i sad da će zapravo opasnost biti sintetske bolesti, da ih proizvode nekih, dakle, početnici i amateri, ali koji bi mogli dobiti upute. Koliko je to zapravo realno da bi se vremenski u nekoj bližoj budućnosti stvarno moglo dogoditi? Čudi me da se nije već desilo. Znači, mi imamo sve alate i na razini da može jedan srednjoškolac kojeg jako to zanima krenuti sa tim. Uzmite modificiranje bakterija. Znamo da imamo hrpu bolesti ljudskih, biljnih, svakakvih, životinskih. I uzme se jedan ta bakterija i naprosto se modificira, onda se natrag pusti u prirodu. Etika je jedina zaštita da netko ne napravi požar. Etika je jedina zaštita da neko ne dođe u jesen i ne zapali pola Dalmacije ili pola Istre. Znači, žigice postoje i zapaljiva trava, postoji kisik u zraku, treba samo volja da se to napravi. Ajmo uzmemo mogućnosti danas. Netko odluči da na Mediteranu neće biti niti jedne masline. Za vrijednost u reagensima od 5000 kuna modificiraš jednu bakteriju i na Mediteranu više ne može uspjevati maslina. Da, sve je tu dakle moguće. Još jedno pitanje kad je riječ o bližoj budućnosti. Spominjete da je važno pronaći ključanice kaosa. Koje bi to bile i zašto bi nam to pomoglo? To je priča dosta kompliciranija. Trebalo bi objasniti šta su ključanice kaosa. Pojam dolazi iz matematike orbita asteroida. Jer je tu u astronomiji prvi put primijećeno da svemir, orbite nisu harmonija, nego ako se ide pogledati u detalje da su kaos. I da ti ako možeš upravljati događajem u ključanici kaosa, dobivaš neopisivu moć odluke onoga što će se desiti. I nije samo astronomija. U društvu, u znanosti postoje trenuci koji su nevjerovatno važni kada se donosi odluka koja ima dalekosežne posljedice. Znati koji je to trenutak, koja je odluka i upravljati sa time je u stvari nešto čime se odlučuje budućnost. Prije onaj spominjani asteroid Apophis, njegova ključanica kaosa je bila velika 2 milisekunde. Znači, u te 2 milisekunde moglo ga se dirnuti i izazvati udar sa zemljom ili izbjeći u potpunosti udar sa zemljom. I ideja je bila da ga se u slučaju da ide 36. na udar, tamo negdje 29. samo malo se nekinetičkim projektilom pogodi i onda potpuno promaši zemlju. U društvu, recimo, ključanice kaosa je pojava električnih automobila koji će voziti sami. Pojava kaosa je umjetna inteligencija koja je igrajući go pobjedila svjetskog prvaka u go-u. Ključanica u kaosu je bio trenutak kad je čovjek uspio ukrotiti vatru. Ključanica kaosa je trenutak kada su ove dvije cure pronašle CRISPR-Cas9 metodu za editiranje genoma. Znači, to su trenuci na kojih više svijet nije isto mjesto. Da, pitanje je što ćemo onda učiniti s tim otkrićima. Evo, vratimo se, sad ste opet spomenuli umjetnu inteligenciju. Dosta ste skeptični prema opstanku homo sapiensa, ako se ne varam. Smatrate da u idućih 100 godina bi mogao postati i manjina na planetu. Zašto? Ako idemo gledati baš ono sve moguće scenarije, može biti za 100 godina nas niti nema. Znači, budućnost ne postoji jedna. Postoji mnoštvo budućnosti i sad je opet pitanje, šta znači nas nema? Znači, nas će neko naslijediti. Ako je to homo superior, onda je netko koji preuzima ono što je naše poslanje, naša misija. Ako su to roboti, oni preuzimaju. Znači, mi nestajemo kao vrsta, ali ne nestaje ono što je misija širenja. I ako nestaju roditelji, a ostaju djeca, da li je bitno da roditelji su nestali? U ovom slučaju imam problem da ako se desi da nestanemo, to će biti naša odluka, vjerujem. Znači, neće biti odluka umjetne inteligencije, neće biti odluka homo superiora, nego smo mi ti koji ćemo zaključiti da je opstanak previše kompliciran i da mi nećemo se dijeliti. I taj dio će se vidjeti relativno brzo kod sljedeće generacije. Znači, sljedeća generacija očekujemo da će biti izuzetno, izuzetno malo djece i to ne pričamo u Hrvatskoj. Pričamo o mjestima u svijetu gdje danas imamo do 5-6 djeteta po ženi. Taj dio očekujemo da će se u narednih 25 godina radikalno promijeniti, da će onda dolazi do velikog pada broja homo sapiensa, mi se naprosto nećemo razmnažati. Ali rekli ste zapravo da je 7 milijardi možda i previše za zemlju, no kad spominjete homo superiora, to dakle mislite na ljude koji bi bili genetski modificirani. A kolika je uistinu opasnost od robota i od umjetne inteligencije? Rekli ste ne bi oni izazvali nestanak homo sapiensa, ali sve njih stvara homo sapiens zapravo i kolika je tu mogućnost, opasnost da stvari izmaknu kontroli. Već sad imamo slučajeve gdje u ratovima sudjeluju robote, zar ne? Imamo ovaj zadnji u Gornjem Karabahu gdje do sada su turski dronovi uspjeli potući 60% žive sile i oklopa sa druge strane, a da druga strana koja nije imala dronove i robote nije uspjela reagirati. Imali smo u Siriji gdje je bila prva bitka roboti ljudi i u 20 minuta nestalo je 70 ljudi, niti jedan robot nije oštećen. Znači te probe upravo idu. Ali taj dio, recimo, ili držimo fige da se ne desi. Ako se desi rat ljudi protiv robota, onda ćemo jako loše proći. Ili jako će loše proći strana koja je tehnološki mrvicu lošije razvijena od one druge strane. I taj dio, strah me da ako dođe do rata sada sa znanjima koje imamo, onda je opstanak sigurno doveden u pitanje. Mi smo u jednoj jako, jako kritičnoj situaciji, previše smo postali moćni za si dozvoliti jedan rat. No, s druge strane, produžuje se životni vijek. Vi čak kažete da je starenje bug, da je greška, da se i to može mijenjati. No dobro, to nisam ja rekao. Moj posao je... Recimo, moj posao nije astronom. Astronom radim, efikasan sam u tome, ali moj posao je edukacija i astronomija čini 1/7 našeg posla u Višnjanu. Trenutno je biologija jedan od najvažnijih projekata koje radimo i taj biološki laboratorij. I starenje je nešto što je, mehanizmi su već shvaćeni i starenje je nešto što će se relativno brzo riješiti. A onda dolazimo do problema koji je puno veći, a to je besmrtnost. I taj dio zna se kako krenuti u tom pravcu i kako radikalno produžiti život čovjeka. I tu isto postoje etički problemi. I postoje problemi da dugi život nije bogatstvo, nego je prokletstvo ako taj koji mora dugo živjeti nema misiju i nema zadatak. Naprosto je teško sad ići elaborirati, ali unutar 5 godina trebali bi doći na tržište prvi preparati koji ne da blokiraju starenje, nego vraćaju natrag. Znači vraća se organizam u puno bolje stanje od kojeg je sada. I to je nešto što se očekuje relativno brzo ako se pokažu da ovi preparati koji na miševima funkcioniraju i na čovjeku. Ovaj drugi dio, produženje života, radna pretpostavka je da svi koji su sad mlađi od 40 godina da će moći birati koliko će živjeti. I da ne bi neko pomislio da će HZZO to plaćati. Znači, netko koji će odlučiti... Da, to će pa biti samo za bogate, pretpostavljam. Kad uzmemo već i sada, postoje tretmani koji koštaju jedno bogatstvo gdje se dobar dio tegoba koji organizam ima može riješiti. Znači, cijeli jedan laboratorij mora raditi za jednu osobu, neko to mora platiti. I tu će biti možda jedna od velikih nepravda gdje ćemo vidjeti da imamo sugrađane koje više ne stare nego se podmlađuju, neki koji postaju besmrtni, a ona pravda koja je nekad postojala da niko zlato u grob nije odnio je nešto što taj koji ima zlato neće imati grob. Tako da li civilizacija koju mi poznajemo može biti ista ako nema smrti za one koji imaju? Jako zanimljivo pitanje. Idemo na još jedan predah za reklame, pa onda završni dio presinga. Moj gost večeras je znanstvenik, astronom Korado Korlević. Ostanite s nama, poštovani gledatelji. Ubrzo smo natrag. Gost Pressinga je Korado Korlević, astronom i znanstvenik iz Zvjezdarnice u Višnjanu. Ističete zapravo da su djeca najvažnije prirodno bogatstvo, važnije i od rijeka, ruda, planina. Pa pojasnite mi malo to. Tu se naprosto nema šta pojašnjavati. Koja vrijednost imaju rude, planine, more ako nema djece i nema stanovnika, nema nekog ko će tome slijediti. Razmišljati o tome da su prirodna bogatstva kamenje za neki narod je apsurd to. Znači, i kad pogledamo u prošlost, znalo se kako je kriza, ono što se čuvalo, to su bila djeca, to je bilo sjeme za nastaviti sljedeće godine, sijati i nastaviti život. Taj dio se potpuno izgubilo i danas imamo čak i mlade roditelje koji nisu shvatili da su roditelji i da njihova odgovornost je odgojiti djecu, nego misle da imaju pravo se i dalje zabavljati kao što su to radili prije što imali djecu. Jako se promijenilo društvo i ne shvaćate vrijednost sljedećeg naraštaja koja preuzeti sve ono što smo stvorili. Dosta ste kritični prema obrazovnom sustavu u Hrvatskoj. Rekli ste da je astronomija jedan manji dio onoga čime se bavite, da se najviše bavite edukacijom. Pa kako gledate zapravo na obrazovni sustav u Hrvatskoj? Za kakav mi to život uopće pripremamo djecu i mlade? To nije tema za u jednoj emisiji obraditi. Htjeli biste napraviti serijal možda kao Gradić Peyton od 20 godina da pričamo o tome. Društvo se je promijenilo. Mi imamo školski sustav koji je nastao, koji je bio nevjerovatno efikasan i dobar u Austro-Ugarskoj monarhiji u dobu one industrijske revolucije. Mi smo međuvremenu prošli informatičko društvo, završili smo da u društvo doživljajne ekonomije, a i dalje imamo školski sustav koji je dizajniran za stvaranje radnika za klasičnu industriju od prije 100-tinjak godina. Znači ono školstvo koje je bilo naprosto fenomenalno za to vrijeme, danas ne zadovoljava potrebe ono što su potrebe društva i potrebe svijeta, proizvodnje, prodaje, svega onoga što se u tom novom svijetu dešava. Tako da, evo recimo, jedna od klasika industrijske revolucije je bilo da svi radnici moraju doći na vrijeme na posao jer pokretna traka ako neko fali ne radi. I moralo se taj dio redoslijed zvona, dolazaka, nema kašnjenja. U novom svijetu ti biraš kad ćeš raditi, koliko ćeš raditi i plaće nisi po vremenu nego po učinku se promijenilo. Ili nivo set znanja koje trebao imati netko u industrijskoj revoluciji je bio sličan onome što je da svaki šaraf 8 mora se zavrnuti na vijak, na maticu od 8. I sad mi imamo situaciju da to više nije tako, da ocjene u školi su postale potpuno nebitne, da znanja nisu toliko važna koliko su važne vještine, koliko su važne tvoj odnos prema poslu, koliko je tvoja radoznalost, koliko je tvoja sposobnost učenja. I tu je nešto što naše školstvo kasni, u ovom slučaju 30 godina. A što tek reći o razvijanju kritičkog razmišljanja kod mladih? Ja sam ostao neugodno iznenađen kad sam pogledao istraživanje Svjetskog ekonomskog foruma u 140 država svijeta i mi smo treći odozada. To je naprosto nedopustivo. U jednoj normalnoj zemlji bi za ovakvu stvar morao imati sabor vanredno zasjedanje i vidjeti šta se to desilo. Kako to jedno od boljih školstava svijeta, kako je bilo školstvo u cijelom tom, nazovimo centralnoj Evropi. da smo spali na to da budemo iza Jemena, iza Nikarague. Ali zbog čega je to tako? Nečemu što je kritičko mišljenje. Molim? Zbog čega smo tako na dnu? Trebalo bi napraviti analizu. Znači, način na koji se u našim školama radi, način na koji se prenosi znanje u obliku dogmi, a ne u obliku istraživanja, dovodi do toga da je knjiga postalo ono neupitno sveto pismo koje se ne smije dirati. Naprosto nije tako. Svijet se mijenja takvom brzinom da naprosto se zna da svako znanje koje je starije od toliko godina treba uzeti s rezervom i treba pogledati da li u međuvremenu nešto drugo napravljeno bolje. To kritičko mišljenje je ključno za mnoga područja ljudske djelatnosti. Ako hoćeš biti potrošač, onda je nebitno. Ali da li nam je cilj odgojiti perfektne potrošače i da to budemo zemlja sa najboljim dužničkim robovima svijeta? Naprosto ne. Kad govorimo o današnjim generacijama, jako puno vremena zapravo provode na internetu u nekakvom virtualnom, paralelnom svijetu, bilo da je riječ o društvenim mrežama, bilo da je riječ o videoigricama. Što mislite generacijski, kakve to posljedice može imati? Mi to ne možemo znati. Znači, mi možemo pretpostaviti da će doći do promjena, ali kad bi sad tu emisiju radili prije 40 godina, onda bi neko rekao, joj, sve te generacije vise cijelo vrijeme na stripovima, stripovi su toliko glupi, ne čitaju knjige, svi su propali. Idemo 20 godina prije, svi gledaju televiziju, bit će totalno glupi, na televiziji ne mogu naći ni. Nije tako. Znači, ovo je sigurno jedna od zabava, to istraživanje i te mogućnosti koje nam daju internet, video igre imaju i štetnih dijelova. Naprosto ne mrdaš se. Ne možeš igrati nogomet u video igri i imati svu onu aktivnost i razmrdavanje organizma koje imaš u stvarnosti. Ali mi ne znamo da li će to biti dobro i loše i sigurno će biti onako katastrofalno kao se opisuje, jer sve pokušaj do sada modernizma i to će upropastiti novu generaciju. Možemo otići sve do Grčke i pročitati njihove filozofe koje opisuju da sigurno će svijet propasti jer ti mladi su neodgovorni i nisu onakvi kakvi su oni bili. Znači, svijet će biti različit i možda sada skupljaju neke nove vještine koji će ih učiniti boljima i efikasnijima. Znamo za neke da neće biti. Znači, znamo da video igre stvaraju ovisnost i da iz nje je jako, jako teško izaći ako se to radi bez zrna soli, ako se radi neumjereno. Znači, i čitanje stripova neumjereno je bilo opasno, tako i video igre su opasne. Ali kad bi sad išli reći, ovo će biti jako, jako loše, tu bi mogli i pogriješiti. Tako da treba će još vremena, još istraživanja znati kamo nas to vodi. U jednom intervjuu ste na pitanje o istospolnim obiteljima zapravo rekli da bi žene vjerojatno zbog bioinženjeringa u budućnosti mogle vladati čovječanstvom, da bi muškarac vjerojatno prvi put u povijesti mogao biti u podređenom položaju. Pa možete to malo pojasniti? Ma nisam to tako rekao. Tako je to ispalo, kao da će... Određeni položaj, jer to onda imamo opet jednu konfrontaciju koja je na razini onoga na što smo mi bili navikli do sada. Znači, kad pričamo o dominaciji žena, naprosto zato što su sposobnije. Znači, kad idemo pogledati od genoma, od toga da imaju 70 i nešto više gena od muškaraca, da smo mi u stvari reducirana kopija ženskog genoma i na toj biološkoj razini one su sposobnije preuzeti vlast. Kad imaju vlast, sposobnije su i vladati nego muškarci, jer je taj ludi dio koji muškarci ponekad nose nestaje kod njih zbog majčinstva. I to je dobro. Kad idemo pogledati dominacija, one nisu po načinu na koji razmišljaju i djeluju muško, ono agresivno, alfa, mužjak, nešto. Ima i kod žena toga, ali nije ni blizu tako izraženo kao kod muškaraca. E sad dolazimo do toga da nije čak ni veliki genetski inženjering. Modificiranjem jedne matične stanice kože došli su do toga da se može proizvesti spermatocit, ali iz etičkih razloga se nikad nije ni pokušalo da dvije cure imaju zajedno djecu. Pitanje je samo trenutka. Ako već postoji mogućnost, onda će se negdje u svijetu, u nekim državama naći neki laboratorij koji će prodavati tu mogućnost. I da li ćemo se zgražati? Odgovor je čak i ne. Zašto? Ako postoji mogućnost da se dobije neko dijete i da netko ko se voli i zajedno imaju djecu, nije velika razlika od umjetne oplodnje. Moram vas pitati kao astronoma, dakle, koji svaku noć promatra nebeska tijela, vaše mišljenje o životu u svemiru, osim ovoga na Zemlji, da se malo našalim, jeste li kad s teleskopom uočili neki svemirski brod? Naravno da nisam ozbiljan s tim, ali vjerujete li da postoje druge civilizacije? Idemo od tog svemirskog broda. Naravno da se vide svemirski brodovi, samo što ti nakon 3 dana jave Amerikanci da je to nešto njihovo i da ne treba dalje gledati. Znači, mi radimo objekte koji su jako blizu zemlje i vidimo i sve špijunske satelite, vidimo i komade koje već 30 godina se tumbaju u sunčevom sustavu kao 3. stupnjevi raketa i vidimo stvari koje trebaju danima i danima da možemo odgonetno o čemu se radi. Znači, nepoznatih objekata se vidi. Nikad nismo našli nešto što nismo uspjeli objasniti. Znači, kada se uhvatiš i istražiš do kraja, obično nađeš razlog zašto je to bilo nepoznato. A onda dolazimo na ovaj drugi dio, biolozi i oni dio biologija koja se bavi nastankom života i koji se bave mogućnosti da negdje drugdje u svemiru postoji život, njihov zaključak je da svugdje gdje postoji uvjeti, postoji život. Da život nije nešto što je iznimka, nego život je u načinu na kojem postoji kemijska evolucija obavezna posljedica kemijske evolucije. Znači, života vjerovatno u sunčevom sustavu može biti i na Jupiterovom mjesecu Evropa, i na Marsu, i na Saturnovom mjesecu Enceladus, ali pričamo o nekim vrstama anaerobnih bakterija. Kad idemo pitati, a sada da li može postojati inteligentni život u svemiru, mi smo jedan dokaz da, ajde, nismo baš ponekad homo sapiens, ponekad smo homo ludens, ali recimo da postoji mogućnost. I onda je pitanje, da li možemo sresti nekoga kao što smo mi? I tu počinje biti problem. Problem udaljenosti, problem trajanja organskih civilizacija tehnoloških i zaključak je da vjerojatno nećemo nikad sresti organsku, tehnološku civilizaciju. Eventualno možemo sresti tehnološku civilizaciju koja je strojna. Dakle, robote neke. I ona priča koliko može trajati naša civilizacija, koliko čovjek dovodi do toga da naši strojevi su ti koji će otići u svemir, a ne mi. Da, kad vam Amerikanci kažu da ti svemirski brodovi su zapravo neke njihovi objekti, vjerujete li im uvijek? No, odgovor je da. Ima hrpa špijunskih satelita koji moraju mijenjati orbitu i mi vidimo objekt koji je upalio motore, mijenja orbitu i na 5000 km visine. Znači, to je nešto što se naprosto dešava cijelo vrijeme. Na samom smo kraju, evo, dosta smo večeras razgovarali kakva bi mogla biti budućnost čovječanstva, ljudi. Nisu to uvijek, odnosno većinom, neki ni baš dobri scenariji, ali sami ste rekli teško je znati kakva nas budućnost očekuje. Evo, David Attenborough nedavno je upozorio da 94% sisavaca na Zemlji su ljudi i životinje koje ljudi stvaraju za svoju hranu. Dakle, samo 6% je svih ostalih sisavaca. Pa na kraju, možete li ipak pronaći optimizma za opstanak ljudi, čovječanstva i naše civilizacije? Optimizam je da mi o tome razmišljamo. Mi kad pričamo o prirodi, o nestanku, prije 60 godina o tome niko nije razmišljao. Znači, u trenutku kad ti identificiraš problem, problem postaje enormno manji. Znači, kad pogledamo način na koji se otrovi, DDT, nuklearne eksplozije na površini, u 50. godinama nivo zračenja je bio enormno više nego kakav Černobil. To su bile stotine atomskih eksplozija na površini, mlijeko puno stroncija i niko nije ni znao za to. Tek kasnije smo otkrili da generacija iz 50-ih možeš ih slikati bez rengena dovoljno i staviti dovoljno dugo kod, i to zračenje iz njihovih kostiju će napraviti sliku. Znači mi sad znamo, pričamo o tome, radimo na tome, pokušavamo odgojiti jedan dio generacije, bar onaj manji koji na neki način zaluta u programe koji su paralelni programima školskima, da im objasnimo koliko je društvo postalo komplicirano, koliko od njih puno očekujemo i da oni to prihvate. Tako da dogod ima mladih koji se trude preuzeti odgovornost za sljedeći razvojni ciklus civilizacije, dobro je. Ako bude to visilo o nama, polupenzićima, onda smo prošli loše. Naprosto ona tu štafetu mora preuzeti jedna mlađa, odgovornija, sposobnija generacija. Mi se naprosto moramo maknuti. Nadam se ipak da će biti tako, kao što ste sad na kraju zaključili. Hvala vam najljepša na gostovanju u Pressingu. Bio ovo iz Višnjana naš znanstvenik i astronom Korado Korlević. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste bili uz Pressing. Ostanite i dalje uz program N1 televizije i uz naš portal. Doviđenja.